Mikrokozmi slušatelji, u današnjoj emisiji na rasporedu je drugi dio putopisnog eseja škotske spisateljice Nen Shefford, Živa planina, u prijevodu Branislava Oblučara. Tekst je ulomak iz istoimene knjige iz 1977. godine, koja će uskoro biti objavljena i u Hrvatskoj u izdanju Mozaika knjiga no znamenita škotska pjesnikinja Nan Sheffard Knjigu je napisala još 40. godina za vrijeme drugoga svjetskog rata. Prema njezinom učeniku Robertu McFarlanu, jezik knjige Živa planina prožimaju dva smisla. On je prepun različitih klimatskih prilika, ali je i rezultat desetljetnog dodira s elementima. U pogledu to na obilježenje su postojanjem jasnoće intelekta i naleta emocije, a žanrovski nadjeluje pretapanje terenskih bilješki memoara, prirodne povijesti i filozofske meditacije. Jezik je ujedno veselo materialistički, oduševljen drugošću karngormskog granita, planinskim svijetom koji ne čini ništa, apsolutno ništa, naprosto postoji i gotovo animistički u prikazu interakcije uma i planine. oluje kad snijeg gusto tuče danima, taložeći se u udobinama cirkova i urušavajući se pod vlastitom težinom, mogu se vidjeti u pripremi iznad planina prije nego što se prošire i prekriju ostatak zemlje. Gledala sam spremanje oluje koje, kad je zahvatila zemlju, proglašena najgorom u posljednjih 50 godina. Promatrala sam s ramena brda Moron, kako se karngormski masi vrtloži, tone i podiže, činilo se kao olupina koja se prevrće amo tamo po žutome moru. Nebo se pomiješalo s havarijom litica i prevjesa. Čas križi arbola, čas njegova okomica, prepoznatljivi tek kao stup stijene ili snježna streha, prevrtali su se nakratko u kipućem moru oblaka. Zatim se more zatvorilo, da bi na časak uzdignuti jarbol opet sjevnuo. Obri se probio kroz mećavu prije nego što je potopljen u zlokobnom vrtlogu. Pepeljasto i žuto, nebo se grčevito ritalo. I sve to dok je zemlja oko mene bila ogoljena. Tijekom prosinca tlo je bilo bijelo, ali u prvom tjednu nove godine osvanuo je jedan travanjski dan. Snijeg se otopio i zemlja se nježno kupala u mekom zraku. No sada je metež između planina zamahnuo bičevima vjetra koji su me dohvatili dok sam gledajući stajala. Uskoro sam se jedva držala uspravno naspram njihove siline. A na vjetru su plovile čičkove vunice snijega, gotovo kao paučina. Njihova krhkost nepostojana gotovo kao zrak pretkazala je težinu i gustoću snijega koji će mnogo tjedana prekrivati zemlju. U cirkovima se zbijeni snijeg zadržava mjesecima. Doista, sve do niza neobično vrućih ljeta od 1932. do 1934. godine. Čak je i u srpnju bilo čvrstih zidova snijega, debelih nekoliko metara i visokih kao litice cirkova, isturenih na stijenama čije su konture slijedili to je bio snijeg vrijedan pažnje u ta stara ljeta. Vjerovala sam da je to vječni snijeg i dodirivala ga sa strahopoštovanjem. Ali u kolovozu 1934. na Karngormsima više ga uopće nije bilo, osim komadića u najskrovitijem zakutku Garb Koirf of Starina je napustila naš snijeg. U Olujići sam početak opisala tijekom mečava avion s pet čeških avijatičara saletio se u Bina Board. Sudar se dogodio u dubokom snijegu što se vidjelo po stanju motora koji su bili tek neznatno oštećeni. Snježna mećava, najsmrtonosnija je pojava u ovim prtima. Vjetra se tada treba bojati i više od snijega. Od ljudi koji su poginuli u Kangorsima dok sam ih pohodila bilo je desetak žrtava osim onih koje su stradale u avionskim nesrećama. Četvaro je izgubilo život u mećavi. Troje je palo sa stijene, jedna od njih djevojka. Jednoga je u svibnju prevario zaleđeni komad snijega na kojem se pokliznuo. Svi su bili mladi. Dva starija čovjeka izašla su van i nestala. Tijelo jednoga od njih otkriveno je dvije godine kasnije. Od četvoro koje je uhvatila snježna mećava dvoje umrlo 2. siječnja 1928. A dvoje na isti datum 1933. Prva dvojica prespavala su u svoju zadnju noć u kućici koja je tada bila izvan upotrebe, gdje sam kasnije provela neke od najsretnijih trenutaka svojeg života. Stari lovac, Sandy McKenzie, koji je tada još uvijek bio živ, upozorio je dečke na mećavu. Dok sjedim s gospođom McKenzie sada uz otvoreno ognjište za oluje koja zavija u dimnjaku i klopara željesnim krovom, ova limenka od kuće, kaže ona. I gledam je kako naboranim rukama priprema jelovo korijenje za vatru. Ona mi pripovjeda o vjetru toga dana. Slušam udare ove kasnije oluje koja je puhala cijelu noć. Da si ustala i izašla, kuća bi pošla za tobom, kaže mi, znajući za moju naviku da spavam kraj vrata i tumaram u bilo koje doba. Sjećajući se kako sam se uvukla u vreću za spavanje prošle noći, zamišljam tu dvojcu mladića kako leže na podu u praznoj kući s klepetavim krovom i ledenim vjetrom koji pronalazi svaku pukotinu. No oni nisu marili za to, nisu tražili ništa do krova nad glavom. I sol, tražili su sol. Čudna znakovita potreba mladića koji više neće naći gostoprimstva na zemlji njezine stare mutne oči gledale su u daljinu rekla je snijeg se smrzavao prije nego što bi dotaknuo lice njezin sin john pronašao je drugo tijelo u ožujku u snježnom nanosu pokraj kojega su on i njegov škotski terijer prošli mnogo puta ali toga jutra rekao mi je kujica je grebla stvar ćeš naći samo tamo gdje jest kaže starica Dohvatila je mijeh i raspirila vatru na cjepanicama. Sandy je običavao reći, vatra je najljepši cvijet, kad bi se vratio iz brda. Skuhala je čaj, no prizvala je oluju u naše ognjište, koje je ostala ondje tijekom noći. Druga dvojica mladića išla su preko Karngorma po čarobnom vremenu koje se katkad javlja usred zime. Prenoćili su u Shelterstonu kod Lohavona. Bili su to lokalni dečki. U srpnju te godine kad smo jedne lijepe nedjelje krenuli u zoru i cijelo jutro imali prazna brda samo za sebe, začuđeno smo promatrali kolonu ljudi koji su se popeli lakšim putem iz Glenmora, mimo išli nas pa se spustili u Shelterstone. Izbrojili smo ih stotinu. Došli su obići mjesto gdje su mladići prespavali i pročitati njihove raspoložene i vesele izvještaje u knjizi vodootpornih korica, smještenoj ispod goleme poduprte stijene koja je zaštitila toliko mnogo spavača. Dečki nisu mogli ni sanjati da neće stići kući kad su toga jutra krenuli dalje, nakon što su to napisali. Jedan od njih bio je iskusan hodač po brdima. Ali računali su da neće biti vjetra, Učiteljica u maloj školi u Dorbaku, koja leži podno Karngorman na strani Abernetija, rekla mi je da je taj vjetar oborio s njezinu hromu sestru dok je prelazila preko igrališta. Osam km daleko od sigurnosti Glenmora, pužući niz kor kas na rukama i koljenima, dečki se više nisu mogli boriti s vjetrom. Našli su ih tek nekoliko dana poslije. Jedan čovjek opisao mi je njihova zguljena koljena iz globove. Stariji je još puzao kad su ga našli nepokretnog u snježnom nanosu. I sreće plam se tako brzo gasi. Oni su, pretpostavljam, pogrešno procijenili situaciju, ali ne mogu ih osuditi. Jer to je rizik koji svi moramo prihvatiti kad preuzimamo odgovornost za sebe na planini i dok to ne učinimo, nećemo je upoznati. Kada sam prvi put doživjela ljeto na Visoravni, iako su moje prve ekspedicije bile u lipnju i srpnju, uvijek bi me dočekali oblaci, magla, zavijanje vjetra, tuča, kiša, pa čak i mećava. Prvi put kada je sunce zasjelo i zrak bio blag, stajali smo na rubu isturene litice, a mene je odjednom preplašio fijuki iza leđa. Nešto tamno prozujalo je blizu moje glave brzinom od koje mi se zavrtjelo jedva da sam povratila ravnotežu kada je došlo opet, zviždeći u mirnom zraku koji se vrtložio oko mene. Ovaj put moje su oči bile spremne i shvatila sam da je to čiopa projurila u moćnim krivuljama preko ruba visoravni, bacajući se dolje s lice stijene i uspinjući se gore poput vodoskoka. Nitko mi nije rekao da bih trebala naći čiope u planini. Orlove i snježnice dali ovaj prvi prizor lude radosne bezbrižnosti čiopa, dok prelijeću preko samog gruba litice, prožao me srsima ushita. Sav taj izdjev brzina je to vjugavo veselje, samo da bi se uhvatilo nekoliko muha. Nesklad između svrhe i izvedbe natjerao me da se naglas nasmijem, a smijeh mi je pružio isti osjećaj slobode kao da sam dugo plesala. Čini se čudno da promatranje leta može našem tijelu pružiti ne samo zamjensko ushićenje, već slobodu. Taj ritam tako je žestog da nam prodire u krv. Tu moć leta da nas uvuče kroz pogled, pa osjećamo kao da smo zaista sudjelovali u kretanju. Nisam nikada tako snažno doživjela kao kada sam gledala čiope na vrhu planine. Njihova bezglava judnjava, u kojoj je svaka krivulja čudo dražesti, zvižduk dok varaju zrak i povremeni visoki krik koji jedva podsjeća na pjev zemaljske ptice, sve to kao da čini vidljivom i čujnom esenciju slobodnog, divljeg duha planine. Iako nam let orla nije odmah uzbudljiv kao let čiopa, zadovoljstvo koje on pruža dublje nas prožima. Veličanstvena spirala njegova uzleta, dok se diže krug po krugu u laganoj simetriji, sadržava u svojem kretanju svu širinu prostora. I kad se vine do krajnje točke, leti ravnom putanjom dokle pogled seže, pravocrtno, čisto i lako poput disanja. Krila se jedva miču, tek tu i tamo možda lijeno zamahne, kao kad biciklist u spustu na blagoj padini jedan put ili dva put okrene pedale. Izgleda kao da ptica pluta, ali pluta usmjerenom i postojanom snagom. Tek kad čovjek primijeti da orao pluta uz vjetar, razmjer njegove snage postaje očit. Stajala sam jednom na visini od 700 metara u siječnju, kad je svijet bio gotovo sasvim bijel, i gledala orla kako daleko ispod mene leti uz rijeku u potrazi za hranom. Letio je ravno u vjetar. Krila su bila blago nakošena, ali koliko sam od ozgo mogla prosuditi, mirno ih je držao. Napredovao je s odriješitošću, u kojoj je vjerojatno bila njegova strašna snaga. Upravo je taj snažni postojani let mirnim krilima potaknuo člana Observer korpsa. moj prijatelj James McGregor rekao je da se promatračko mjesto nalazilo na njegovu najvišem polju, a njegov je posjed, vjerujem, najviši u Škotskoj da uzbuđeno poviče evo aviona koji ne mogu identificirati. O kojem se radi, što mislite? Me Gregor je pogledao i rekao ne trepnuvši. To je onaj koji zovu Suri Orao. Nisam znao da postoji takav, rekao je ovaj drugi. I teško ga se moglo uvjeriti da gleda pticu, a ne avion. A ovoga jutra u vlastitom vrtu u Lower Desaidu, 80 km od staništa Orlova, uočila sam tri aviona visoko na domak bijelih oblaka kako kruže jedan oko drugoga. I moja je prva zadivljena reakcija bila Orlovi. Gospodin Seton Gordon tvrdi da suri orao neprestano izdjeće iz svoga gnjezda, naročito kada je zrak miran. Nikada nisam imala, htjela sam reći sreće, ali trebala bih prije reći ustrajnosti i strpljivosti da promatram morla kako izliječe iz gnjezda. Do duše gledala sam jednoga kako leti u blizini gnjezda, snijeće u vrijes nešto dalje, uzliječe opet i opet slijeće i nije bilo ničega zanimljivog u njegovom kretanju. Snaga leta je ono što očarava oko. I kada čovjek shvati, ako mu to ne polazi za rukom od prve, da se radi o snazi koja podvrgava vjetar vlastitoj volji, pa let ptice biva moćniji što je moćni vjetar, tada prepoznaje koliko je orao poput busena stepušine prisno srastao s planinom. Samo ovdje gdje vjetar šiba po pustoj krajini, orao može dokazati krajnju granicu vlastite snage. Gledati iz suroga orla iz blizine zahtjeva znanje i strpljivost, iako to kad kad može biti i neočekivani dar, kao kada sam jednom tek što sam se popela na vrh ugledala orla koji se uzdigao u daljini i prohujao u veličanstvenim krugovima iznad moje glave. Nikada nisam bila bliže kralju ptica. A jednom sam na rubu klisura iznad prolaza Larek, kod Brajrijaka, vidjela orla kako jedri ispod mene, zlatno svjetlucajući na suncu. Vidjela sam jednoga blizu brda, zaokupljenog nečime ispod svojih nogu. Približavanje, međutim, traži osobitu vještinu. Jednog proljetnog popodneva dok sam ljenčarila među zadnjim staplima na kraju prolaza larik kod Spejsajda i promatrala kretnje sjenica, glas iz blizine me upitao, je li ovo put za Bin McDui? Pogledavši dolje, ugledala sam, kako sam isprva pomislila, 11-godišnjeg uličara. Rekla sam, ideš li gore sam? A on je odgovorio, idem s njim. Okrenuvši se, ugledala sam drugoga dečka, mršavog, bljedunjavog i prištavog, koji se oboružao s pravama. Obojca su vjerojatno čak i one školjavi imali oko 19 godina, a bili su radnici na željeznici koji su došli čak iz Manchestera da provedu tjedan dana odmora fotografirajući suroga orla. I molim lijepo, gdje bi ga mogli naći? Ispričala sam im o nekoliko vlastitih susreta. A jeste li ga mogli fotografirati? Pitali su. Saznala sam da su proučili knjige ta dva mršava dečka pročitala su sve što su mogli naći o orlovima. Iako nikada nisu bili u Škotskoj, hodali su jezerskim područjem. Udaljenosti su, rekla sam, drugačije. Ne pokušavajte ići na Bin McDui do sutra i uzmite cijeli dan. Sjetila sam se staroga pastira u Golovaju. Pitala sam ga kojom bih se stranom brda trebala popeti do Amerika. Kada mi je odgovorio, pogledao me i rekao, nisi prije bila gore. Znaš li na što si se odvažila? Nisam ranije bila gore, ali bila sam posvuda na kangorsima. Na kangorsima, ma nemoj, odmahnuo mi je rukom, kao da se spustio pokretni most. Stoga sam rekla dečkima, ne idite na Bin Magdu i danas, mrak će pasti za kojih pet šest sati. Idite putem na kojem se nalazite i posjetite Pools of D i možda usput bacite pogled na veličanstveni garb kor. Imali tamo litica, pitali su. I ponovili da su došli fotografirati suroga orla. Nikad ih više nisam vidjela, nadam se da sam ih odgovorila od penjanja na Bin McDoo i taj dan. Nisam ih ni pokušala odgovoriti od fotografiranja suroga orla. Ono je to vjerojatno učinkovito obavio sam. Ali dečki su mi se svidjeli. Nadam se da su vidjeli pticu. Njihov upućen entuzijazam, makar i napola upućen, vodio je u pravome smjeru. Mašta je opsjednuta hitrošću stvorenja koja žive na planini. Brzinom orla i sivog sokola, jelena i planinskog zeca. Razlog njihove brzine krajnje je praktičan. Hrana je na visini tako oskudna da samo oni koji se hitro kreću golemim prostranstvom imaju izgleda da prežive. Brzina, spirale i bujice pokreta očito su nužnost same planine, ali njihova ljepota nije nužna, ili ako jest, ako obrušavanje, parabole ili pravocrtni pokret kopita i krila postižu svoju ljepotu u strogom podvrgavanju nuždi, tim je više potvrđena cjelovitost planine. Ljepota nije sporedna, nego temeljna. Snažan let karakteristika je još jedne ptice koja ne obitava na liticama, nego na samoj zaravni, skromni, šareni kulik. Dok lutate padinom visoravni tijekom ljetnog dana, možete čuti njegov krik sličan glasanju zlatara. Stanete i gledate, ali nigdje ptice. Tada polako krenete prema zvuku i iznenada jedna ptica, pa druga za njom, nisko i kratko poleti, spusti se na zemlju i trči, priljubljena u stlo poput malih sivih miševa. Oblik, kretanje i boja tako su mišoliki, da bi vas ta iluzija gotovo mogla zavarati, da nije živahne crno-bijele glave, blještavih prsa i bijelih repnih pera. Ako pričekate, ptice vas uskoro zaboravljaju na jednoj padini daleko od službene staze do bilo koje poznate destinacije nalazilo se mjesto gdje se gnjezde ili se okupljaju da uzlete. Vidjela sam ondje mnoštvo tih malih ptica. Malo bi trčale, pa stale, pa opet trčale, gotovo pitome u svojim jednostavnim kretnjama. Ipak u jesen te skromne ptice lete ravno u Afriku. Još jedna ptica koja se gnjezdi na visoravni je snježnica – ona je čuvar kuća. Za nju nema leta u Afriku. Tijekom najžešćih zima ostaje gdje je rođena, možda nešto niže na padinama. Odjeva se za zimu poprimajući boju snijega. Stvorenja koja se odjevaju poput snijega kako se u njemu ne bi isticala, snježnica, bijela strnadica i planinski zec, ponekad su prevarena jer po bijele prije planine. Kada obični krestušac još uvijek cvate na zadnji dan godine, nije neobično vidjeti bijelu lasicu kako blješti na pozadini tamno-sivog jarka. Malo što je u prirodi smješnije od bijeloga zeca koji se sakriva, uspravan i strpljiv pokraj stijene, dok se posuda oko njega prostire sivo smeđi svijet u kojem se on živopisno ističe. Bijeli zec koji trči preko snijega također može izgledati komično ako trči između vas i sunca. Sjenovit poput bizarnog dugonog kostura sjene smješan je zato što sjena mijenja njegov oblik. Ali ako je sunce iza vas i snažno obasjava zeca u trku, tada se vide samo uši kao i tanki tamni obris leđa. Ako snijeg leži u polju, zec u trku može ostati neprimjećen, sve dok ne iskrsne na rubu snježne parcele, bijelo svjetlucajući. Naglo zakoračivši u dolinu izbrojala sam odjednom dvadeset bijelih sečeva koji su se poput dima dizali smeđom padinom. S druge strane, jelen u snijegu je upadljiv. U potpuno bijelome svijetu čovjek s visokog ramena planine može vidjeti krdo jelena koji se hrane 300 metara ispod. Živopisne crne pjege na bijelini. No oni se ne moraju skrivati od sivog sokola i orla. Zimi i u rano proljeće njihova su krzna, zapravo sivkasta, boje prljavog snijega, blijedog vrijeska, smreke i stijena. Iako ostaje kod kuće snaga, snježnice nalazi se u krilima. U preplašenom letu lepeće tako brzo da njezina bijela krila posve izgube dojam čvrstoće, sličeći svjetlosnoj aureoli oko tijela. Poput svih lovnih ptica, snježnica glumi da ima polomljeno krilo kad se uljez približi njezinu leglu, čime želi odvratiti neprijatelja. Taj trik toliko puta isprobala na meni da sada jedva i primjećujem ptice roditelje, nego uvijek pomno promatram ponašanje mladunaca. Jednom sam se blizu vrha brerijaka ukočila kad je poletjela jedna pa druga odrasla ptica. Tražila sam pogledom ptiče, jedan je bio na metar od mene, drugi još bliže. I još jedan. Moje su se oči sve više približavale mojem tijelu. Jedan ptič snježnice bio je na manje od pet centimetara od moje čizme. Sedmero njih čučalo je u opsegu od pola metra, a s obzirom na izostanak znakova života, mogli su biti izdjeljani iz drveta. Dugo sam stajala i dok sam bila nepomična, bili su i oni. Na koncu sam popustila sve snažnijem iskušenju, kojem se uvijek nastojim oduprijeti, da dodirnem i pogledim jednu od tih mrvica. Stoga sam se sagnula prema ptiću najbližem mojoj čizmi. I istoga je trenutka svih sedmero gačući pobjeglo. Bučna, nedostojanstvena jagma u čudnom kontrastu s njihovom izrezbarenom nepokretnošću vrlo blizu vrhova, na najkamenitijim strminama, gnjezde se bijele strnadice. I pjesmom i izgledom ta mala stvorenja nježno su savršenstvo, što je dodatno naglašeno surovošću njihova doma. Sjednite tiho na nekima od najsamotnijih i najpustijih pukotina na planini, gdje je mašta nadječana mračnim bedemima stijenja, i bijela će strnadica pjevati pokraj vas najumilniju pjesmu sjediti na visokim kamenim poljima oko sedam sati u bistro sunčano jutro, kad je sunce već podiglo jutarnju maglu iz cirkova, i gledati kako kamenje oživljuje u malenim oblicima nalik na kamene krhotine što se vrtlože u zraku. To znači iskusiti epikurajsko zadovoljstvo. Ako čovjek bolje pogleda, vidi da su dvije od desetak ptica mužjaci, a ostale ptice su članovi njihovih obitelji. Ženke su već zaposlene podizanjem drugoga legla. Sive vrane raširene su na cijelom planinskom masivu. One su planinski strvinari. Sivkaste bjeloguze njišu se gore dolje na kamenju i hihoću ili bljeskaju drskom stražnicom dok odlijeću na drugu stijenu. A u potocima u najvišim cirkovima vodenko sa svojim bijelim prstukom zaranja pod vodu. Usamljeni pjev kod samotnog potoka otkriva nam troprstog zlatara. No zašto bih radila popis? Ne služi ničemu, a sve su ptice i onako već u knjigama. Ali za mene nisu u knjigama, one su u živim susretima, kada se njihovi životi na trenutak ukrste s mojima. One su u kriku velikog posvištača koji odzvanja u daljini i tankom srebrnom pjevu među zadnjim drvećem koji ukazuje na prisutnost sjenica. One su u travanskom jutru kada slijedim potok do izvora sve dalje i dalje u nabore brda, a par dugorepih sjenica zabljesne i nestane pa se pojavi opet ili u prosinačkom popodnevu sa žestoko gleda kada se tucet ovih sićušnih čuperaka, neproporcionalnih i prekrasnih, stropošta s drveta pored zamrsnutog potoka. Ili na srpanjski dan kada se na jednom malenom drvetu nađe 13 kukmastih sjenica. Ili jednoga dana u Ošujku, jedino mi se tada Tetrijeb učinio privlačan, kada se na pozadini bijelih brda par ovih ptica naganjao leteći u krasnim putanjama. Ili u ekstazi parenja vjetruše, ili u borbi Tetrijeba Ruševca na koju sam neočekivano naišla jednog jutra na čistini među smrekama. Ili u dvijema šumskim šljukama koje su slijedile jedna drugu iz noći u noć nisko iznad drveća u blizini mjesta gdje sam ležala budna izvan šatora. Slušali ste drugi dio putopisnog eseja Nen Šefard, Živa planina u prijevodu Branislava Oblučara. Spikerice Maja Crnobori-Tretinjak i Rosanda Tometić. Tonska obrada Carlos Denko Tolj. Urednik Leonardo Kovačević.